Dragi naši prijatelji i draga braćo i sestre, ja vas sve srdačno pozdravljam na ovom YouTube kanalu Udruženih istraživača Biblije. Dobrodošli svi i danas na naš biblijski studij. Mi nastavljamo sa proučavanjem Otkrivenja 15. poglavlje. Danas je na redu četvrti redak. Znači, Otkrivenje 15, redak 4, najprije ćemo ga pročitati, a potom ćemo ga onda proanalizirati, kao i uvijek što dakle radimo. I tu stoji, ko se ne bi bojao tebe i slavio ime tvoje, Gospode, jer ti si jedini svet, zato će svi narodi doći k tebi i pokloniti se pred tobom, jer se pokazaše tvoja pravedna djela. Cilj svetih kroz život je da svi slave Božje ime. Sada treba započeti proces koji će osigurati taj cilj. Naime, svi narodi, piše ovdje, će mu se klanjati. Razlog je taj što će otkrivanje njegove pravde, kao što je obećano, to postići. Naime, jednom kada te pošasti budu izlivene i kada budu bile shvaćene, svi će ga slaviti. Sada, dakle, mi to činimo, sveti, to je bio, kažem, cilj svetih kroz život, jel? A dakle, sada sa izljevanjem tih sedam posljednjih pošasti, treba znači započeti proces koji će dovesti do ovoga cilja, a to je da mu se na koncu svi narodi klanjaju, da svi narodi ga slave, jel? Ispunjenje ovoga, kao i prethodnog retka, još uvijek leži u budućnosti i mi vjerujemo u vrlo bliskoj budućnosti. Isključivo sa stajališta pjevača u viziji, refren koji se odnosi na sud, dogodio se u ne tako davnoj prošlosti. Prema tekstu, jel, tekst nas znači stavlja u to vrijeme u budućnosti, jel? Znači, to će se desiti nakon, ponavljam, izlijevanja pošasti sa kojima će znači završiti Božji gnjev. Jer tu kaže da će se znači pokazati njegova pravedna djela kroz te pošasti, jel? Naime, svjedok previranja, revolucionarne i destruktivne faze nevolje koja dolazi na kršćanski svijet, privremeno neće razumjeti značaj ovih događaja. Ali kasnije, kada im, da kažem tako, sine otkrivenje, odmah će se podvrgnuti zakonima kraljevstva i spremno ih poštovati. To je jako lijepo, evo, se izraženo i može se zapravo vidjeti ako otvorimo Psalam 96. gdje se u principu govori isto. Znači, Psalam 96. I tu u 11. i 13. stihu čitamo: neka se raduju nebesa, neka se veseli zemlja, neka huči more i sve što je u njemu. I 13. stih, pred Gospodom, jer on dolazi da sudi zemlji, on će da sudi svijetu po pravdi, narodima po vjernosti svojoj. Također, evo bih vas pozvao da se malo vratimo na izvještaj o izlasku u Starom zavjetu. Dakle,
konkretno izlazak 15. poglavlje reci 1 do 19. Kad ste čitali taj izvještaj, znači to je ta pjesma nakon njihovog izbavljenja iz Crvenog mora, jel? Neko bi se mogao pitati kako je ogromno heterogeno mnoštvo moglo jedinstvenim glasom izgovoriti riječi i sadržaj pjesme na tako razumljiv način da se ona može povijesno i vjerodostojno zabilježiti. Nakon razmišljanja, ne može li se pretpostaviti sa razumnim uvjerenjem sljedeće, što je navedeno u sadašnjem vremenu, kako bi se čitatelju omogućilo da iskusi Mojsijeve emocije. Naime, tijekom smirivanja morskih voda i tišine koja je uslijedila, inače staložen i dostojanstven Mojsije žurno se odvaja od mnoštva. S tog se položaja okreće prema svojim sunarodnjacima, zastajući kako bi uhvatio prvu priliku da krene, da počne. Ruka mu je podignuta, spreman djelovati kao dirigent nacije svojim snažnim glasom, koji se ovom prilikom ističe izvanrednom i neobičnom jasnoćom dikcije i popraćen robusnim i ritmičnim gestama, on sada pomoću jednostavnih i pojedinačnih ponavljanja, korak po korak, redak po redak na način strofe, poput strofe, usmjerava i orkestrira osjećaje i entuzijazam mnoštva u kombinaciji sa njegovim vlastitim nadahnutim i inteligentnim izjavama, kako bi u odmjerenoj metričkoj kadenci pjevao riječi i melodiju prikladne himne pobjede. Evo, prijatelji, braće i sestre, možda je vrijeme da napravimo jednu malu stanku u ovom proučavanju, naime, da ne bismo izgubili, da kažemo, se u svim ovim pojedinostima ovog poglavlja, a lako je, vjerujte, se izgubiti u svim tim pojedinostima. Ukratko, ovako, upravo smo vidjeli da će, znači, pošasti biti izlivene, to jest one se već izlivaju. Ovoga, do toga ćemo doći kad budemo krenuli sa 16. poglavljem. Vidjet ćete, dakle, kako je s početkom 20. stoljeća počeo taj proces. Onda, da će proslavljeni sveci likovati zbog početka tog suda protiv starog poretka. Kao što je odgovor, naravno, na ono iz Otkrivenja 6, reci 10 i 11, gdje oni pitaju kada ćeš izvršiti sud na nacijama, jel, osvetu zbog nepravedno prolivene krvi svetih. Jel. Vidite, onda, da kažemo, razlog prekida između redaka 1 i 5 je da nam se kaže što su proslavljeni sveci, znači to su sveti koji su otišli sa onu stranu zavjese već, jel? Što su oni radili tijekom ovog stoljeća? Znači, nije uključeno samo 7 anđela, nego, znači, i proslavljeni sveci koji pod vodstvom tih 7 anđela izlivaju te pošasti na zemlju. Ovoga, mi ćemo, naravno, kažem, se s tim više baviti, jel, kad krenemo sa 16. poglavljem. Tu ćemo, evo, stati, nastavit ćemo sa 5. retkom u našem idućem video uratku. Evo, nadam se da je ovo bilo od koristi i neka Gospodin doda svoj blagoslov na misli koje smo proučavali.